Evo u Mostaru je počeo novi radni tjedan, no gledajući ovaj parking ovdje, čovjek bi pomislio da se nalazimo u nekom prazničnom, odnosno blagdanskom raspoloženju i ozračju, jer nigdje nijednog auta u biti ima jedno evo na kompletnom parkingu, no to je postala zapravo svakodnevica od kako se nedavno ovdje u Mostaru počela vršiti naplata parking mjesta u onim dijelovima grada koji su najviše opterećeni kako samim vozilima, tako i mnoštvom ljudi koji tu stanuju, rade i je inače veći protok ljudi. Očito je, dakle, ta neka marka ili dvije marke, koliko već dođe taj parking, evo ne znamo ni mi koja je cijena, jer i mi izbjegavamo ta mjesta, što naš narod kaže, zuvar je da ti ostane koja marka u džepu, tako je i s nama, uopće nemamo pojma koja je cijena parking mjesta. No, ne bismo, znači, ljudi izbjegavaju plaćanje parkinga, a što je dovelo, što je došlo kao posljedica nakon svega toga? Pa došlo je do toga da su druga gradska područja, dakle, tu u samom susjedstvu, uglavnom ona područja gdje je veći smještaj samih stanovnika, znači područja okolo zgrada, prenatrpana vozilima, auto na auto, ono što se kaže, i sada imamo novi problem tu u Mostaru, te vrste. Što će od svega nadalje se događati, što će biti, ostaje nam za vidjeti. Sad, za sad, jedna sasvim neuobičajena situacija ovdje u Mostaru po tom pitanju. Evo, mi smo se ipak potrudili, dragi čitatelji, da smo pronašli ovaj jedan uređaj za naplatu parkinga u Mostaru. Oni ga nazivaju Parke On. Znači, ovdje se navode same cijene. Sat vremena parkinga marka i po 2 sata, 3 marke. Rekao bi neko bud zašto, ali nažalost nije tako, jer evo, kao vidite, nigdje nijednog auta nema. Jednostavno su vozila isparila ovdje iz Mostara sa glavnih parking mjesta. Kolega će to zoomirati s kamerom da se vidi, da bude dobro vidljivo. Evo, kao što vidite, ovdje imaju solarni, je to uređaj, izgleda, ne troše struju, ništa. Znači, tu su napravili već jednu dobru uštedu. S druge strane, mislim da će nešto zaraditi, ali zaradit će malo sutra, jer poznavajući nas kako jesmo, izbjegavat ćemo ovakva mjesta, ićemo tamo gdje nema naplate, a ovo će zjapiti prazno čitavo vrijeme. Evo s nama u društvu jedan od stanara ovdje u Mostaru, znači dio grada gdje je stvarno u posljednje vrijeme prenatrpan parking prostor i više od toga sve je krenulo s poznatom naplatom parkinga koji se odvija u glavnim ulicama grada Mostara, nakon čega je jednostavno došlo do zakrčenja prostora to gdje se nalazi veliki broj stanovništva, pa evo vaše mišljenje, gospodine, o svemu tome. To nije tu. To je se ja govorim. Mogu govorim napravo. I prije je bilo lako. Bilo i prije od zadnje sredine, to je interiziralo. To je postalo nemoguće od kako je napravljen Metas. Rade se sad kampirao ljudi koji idu u Metas, koji idu u tržnicu, koji idu u crkvu. To je nemoguće naći. A ovo sad u zadnje vrijeme, to je počela naprata, vidimo da je sve ceste, ulice prazne. Da ovdje bude sve više i više. Počeo negdje od prije 7 sati borba za parkiralište, traje do 11-12 sati. Znači ovdje su gužve i ranije bile? I ranije su bile, ali sad je još više. Sad još veće. A to bez obzira što recimo Metas daje besplatno parking za kino, tu je borba u 10 sati najveće za parking. I onda je to što je još veće zlo, nije samo parking, nego je promet. Tu sam treba zatvoriti prolaz, da bar ne prolaze ljudi, jer dajte, tu svi tumače da je to javno površina. Ja spitam koja je budala napravila javnu površinu, ne tako ljuče vidio. Izgledi lopte i samo je čudo da do sada nije bilo neke nesreće i takve stvari. Imate vi neko rješenje? Pa ja sam išao u gradsku skupštinu, sam osobno išao i pisao pismo da tu nešto napravi. Međutim, ništa tu ne može ništa, navodno dok mog parking ne počne
sa svojim djelovanjem, međutim, izgleda da smo mi zadnji gdje će moj parking djelovati, da će ovdje još biti svega izgleda. Evo nas tu na igralištu koje se nalazi smješteno među svim ovim zgradama, tu odmah iza MEPAS mola, da bi samom čitateljstvu bilo više jasno gdje smo. Znači, evo, htjeli smo dočarati kolika je opterećenost na parking mjestima u naseljenim mjestima, tamo gdje nema naplate parkinga u Mostaru. Ono što se kaže vozilo do vozila ili auto na auto, tako rekuć, gužve zbilja velike. Sami stanari su ogorčeni ovakvom situacijom, iako vrlo malo žele pred kamerama govoriti o jednoj takvoj situaciji, iako njima prvima ona pravi najveće smetnje. Na ovaj način željeli smo samo apelirati koliko je to moguće na nadležne u gradskim institucijama Mostara da ipak pokušaju na neki način što bezbolnije, ono što se kaže, provesti u djelo to s čim su krenuli, jer u svim normalnim sredinama normalno je, što se kaže, vršiti naplatu parkinga. Međutim, ipak ovdje se to nekako preko noći dogodilo. Ljudi su uvjerenja, sami mještani, da je sve ispolitizirano, da se samo na taj način još dodatno željelo puniti džepove onih koji su već puni, a oni koji nemaju, naravno, još će manje imati. Što će se dalje događati, hoće li se naći neki kompromis uskoro, preostaje nam čekati i vidjeti, a do tada, evo, još malo će kolega s kamerom zoomirati samu situaciju da imate što bolji uvjet kako je stanje, jer ovakva je situacija u većini naseljenih mjesta gdje nema naplate parkinga u Mostaru.